Dragi učenici sedmih razreda, lijep pozdrav. Dobrodošli u video lekciju iz biologije. Moje ime je Valerija Begić, a tema današnje video lekcije je disanje bez kralješnjaka. Nakon odgledane video lekcije te određenih zadataka trebali biste moći povezati građu i ulogu organa za disanje bez kralješnjaka ukazujući na njihovu promjenjivost, usložnjavanje i prilagodbe. Usporediti prilagodbe različitim načinima disanja, povezujući ih s načinom života, te usporediti potrebe za energijom u različitih organizama, povezujući ih s njihovom građom i načinom života. Za praćenje video lekcije pripremite bilježnicu i olovku. Također obratite pozornost na prikazane ikone. Kada u video lekciji uočite ikonu s oznakom pauze, to znači da trebate zaustaviti video lekciju i razmisliti o postavljenom pitanju, odraditi postavljeni zadatak, zapisati odgovor na pitanje ili popuniti schemu za praćenje video lekcije. Dodatnim sadržajima moći ćete pristupiti upisivanjem poveznice u preglednik mrežnih stranica ili skeniranjem QR koda, dok će vas zadnja ikona upozoriti da trebate pogledati video zapis. Zašto su se kod beskralježnjaka razvili različiti organi za disanje, čak i kod predstavnika iste skupine, kao što su primjerice rakovi i kukci koji pripadaju člankonošcima? Pretpostavite odgovor na postavljeno pitanje i zapišite ga u bilježnicu. A na kraju video lekcije ćete provjeriti je li vaša pretpostavka bila točna ili netočna. Sada u bilježnicu nacrtajte schemu koju ćete samostalno popunjavati tijekom praćenja video lekcije. Za početak proučite sliku koja prikazuje unutarnju građu školjkaša i razmislite kojim su brojem označeni organi kojima školjkaši izmjenjuju plinove, kisik i ugljikov dioksid i kako se nazivaju ti organi. Ti organi označeni su brojem 3. S obzirom da žive u vodi, školjkaši plinove, kisik i ugljikov dioksid izmjenjuju pomoću škrga koje su prožete krvnim žilama. Voda koja ulazi u tijelo školjkaša sadrži otopljeni kisik koji za vrijeme strujanja vode kroz škrge difundira u tjelesnu tekućinu te putem opticajnog sustava odlazi do svake stanice gdje se iskorištava za oslobađanje energije. U isto vrijeme ugljikov dioksid koji je nastao u stanicama tjelesnom tekućinom se prenosi do škrga te iz tjelesne tekućine difundira u vodu koja ga odnosi iz tijela školjkaša. Kako su građene škrge školjkaša i kako je takva građa povezana s njihovim preživljavanjem? Škrge školjkaša su listaste građe kako bi se povećala njihova površina u odnosu na volumen, što je preduvjet učinkovite izmjene plinova. Osim školjkaša, škrgama dišu i vodeni puževi te glavonošci. Za razliku od vodenih mekušaca, kopneni mekušci, to jest kopneni puževi, dišu plućima. Pluća su im međutim građena drugačije nego pluća kopnenih kralježnjaka. Ulogu izmjene plinova preuzima jedan dio ovojnice koji poput plašta obavija njihovo mekano tijelo s unutarnjim organima. Razmislite, zašto je dio plašta puža koji je preuzeo ulogu disanja prožet mrežom kapilara? Plašt koji obavlja ulogu izmjene plinova prožet je mrežom kapilara kako bi bila moguća izmjena plinova jer tjelesna tekućina putem opticajnog sustava prenosi kisik do svake stanice, a odnosi ugljikov dioksid iz stanica kako bi se izbacio iz tijela. Sada pogledajte video zapis upisujući u preglednik mrežnih stranica priloženu poveznicu
ili skenirajući QR kod. Potom pokušajte samostalno zaključiti i opisati na koji način kukci izmjenjuju plinove, kisik i ugljikov dioksid. Tijekom gledanja videozapisa u postavkama po potrebi uključite automatski prijevod. Kukci, ali i pauci, su člankonošci koji u pravilu žive na kopnu. Nemaju razvijena pluća, već plinove izmjenjuju sustavom cjevčica koje se nazivaju uzdušnice. One se granaju po cijelom tijelu, a otvaraju se na njegovoj površini. Kroz otvore na tijelu ulazi atmosferski zrak obogaćen kisikom, koji se uzdušnicama prenosi do svih stanica. S obzirom da su uzdušnice razgranate po cijelom tijelu, kisik se ne prenosi do svake stanice opticajnim sustavom kao kod ostalih životinja, već se direktno uzdušnicama prenosi do svake stanice. Uzdušnicama se odnosi i ugljikov dioksid iz tijela. Ovakav način funkcioniranja dišnog sustava kukaca je jedan od razloga zašto je opticajni sustav kukaca slabo razvijen. Kako biste samostalno mogli opisati na koji način gujavica izmjenjuje plinove kisik i ugljikov dioksid, pogledajte video zapis upisujući poveznicu u preglednik mrežnih stranica ili skeniranjem QR koda. Također po potrebi uključite automatski prijevod. Gujavica je najpoznatiji predstavnik kolutičavaca, a plinove izmjenjuje preko kože. Važno je da koža bude cijelo vrijeme vlažna jer otapanje plinova olakšava difuziju. To je jedan od razloga zašto gujavica boravi u tlu, jer bi se površina tijela na kopnu osušila i gujavica bi uginula. Vlažnost kože osiguravaju žlijezde koje izlučuju sluz. Za izmjenu plinova, osim vlažnosti, važna je i dobra prokrvljenost površine tijela kako bi bila moguća izmjena plinova kisika i ugljikova dioksida te prijenos kisika do svake stanice. Žarnjaci i spužve nemaju razvijene organe za disanje. Difuzija kisika i ugljikova dioksida kod žarnjaka se odvija preko površine tijela. Dok kod spužvi difuziju plinova omogućuje strujanje vode kroz njihovo tijelo. Razmislite, zašto je važno da u tijelo spužvi neprekidno ulazi svježa voda? Svježa voda sadrži veći udio otopljenog kisika koji je neophodan za proces razgradnje hranjivih tvari i oslobađanje energije. Dišu li nametnički organizmi? Prisjetite se načina života nametničkih organizama te uloge disanja u preživljavanju živih bića i zapišite svoja promišljanja koja se odnose na uvodno pitanje. Neki nametnički beskralježnjaci poput dječje gliste ili trakavice, mogu preživjeti i u uvjetima bez kisika, to jest u anaerobnim uvjetima. Dakle, oni nemaju razvijene organe za disanje, te se kod njih ne zbiva proces izmjene plinova, kisika i ugljikova dioksida. Ipak, i ti organizmi trebaju energiju za preživljavanje, jer naučili smo da bez energije nema života. Stoga ti organizmi oslobađaju energiju posebnim metaboličkim procesima koje nazivamo anaerobno disanje, tijekom kojega se hranjive tvari razgrađuju bez prisutnosti kisika. Tijekom anaerobnog disanja hranjive tvari se slabije iskorištavaju te se oslobađa manje energije, što možemo povezati i s načinom života aerobnih i anaerobnih organizama. Primjerice, anaerobni nametnici uzimaju hranu od svog domaćina te ne moraju trošiti puno energije kako bi pronašli hranu za preživljavanje. Ako niste, sada popunite shemu za praćenje s početka video lekcije.
Sada kada ste naučili na koji način dišu beskralježnjaci, provjerite je li vaša pretpostavka s početka video lekcije o razlozima zbog kojih beskralježnjaci imaju razvijene različite organe za disanje bila točna. Ponovite što ste naučili odgovaranjem na postavljena pitanja. Odgovore zapišite u bilježnice. Za to vrijeme zaustavite video lekciju. Prvo pitanje: zašto člankonošci, za razliku od gujavice, ne mogu izmjenjivati plinove preko površine tijela? Drugo, usporedite aerobno i anaerobno disanje s obzirom na iskoristivost hranjivih tvari i oslobađanje energije. Treće, zbog čega kod kukaca nisu povezani dišni i opticajni sustav? Četvrto, u čemu je prednost listaste građe škrga? I zadnje pitanje, kako je prokrvljenost plašta puža vinogradnjaka povezana s njegovim disanjem? I za kraj, procijenite svoje znanje i uspješnost učenja uz ovu video lekciju kako biste mogli planirati svoje daljnje učenje. Dragi učenici, hvala vam na pozornosti. Doviđenja.